I gdje ste ljudi, ja sam For Real Srben i danas igramo Banished, nastavimo. Opet kao pre hoću vam kažem da sam malo igrao, zašto baš mi se igrao igre, jako mi je zabavno igra i baš mi se igra, pa zato sam malo igrao dok nisam snimao. Sad ću vam pokazati šta sam ja namestio, navodno šta sam namestio. Ja mislim da se sjećam u prošloj epizodi, smo samo namestili bridge. Pa da, ovdje smo namestili bridge, imamo puno, da vam kažem, imamo puno lagsa, imam novu farmu, imam ovo i to sam sve namestio. Imam puno dosta hrane, dece, dosta svega imam. Kidaki. I ovdje imam neke stvari, osnovne. Sad želim da namestim hrbali, zašto će mi to trebati. Neke hrbali, šta ću da radim s njim? Gdje da ga stavim, ne da ga stavim. Ne znam gdje da stavim herbalist. Znači, namestit ću put, ovako. Ovako, tuda. I ovako vuda. Do tu. Sad će malo to više njima trebati da nameste. Nema veze, ja ću namestiti ovako ovdje herbalist. Tačno ovako hoću ovdje. Ovako na ćošku. Da ima dosta pokriveno, da on može to da nađe sve. Ovo rade. Tako i ovdje. Sad bi namestiti još malo nekoliko farmi. Imam baš dosta laborera. Od 0 do 6, ne mogu da vjerujem, to je brzo prošlo. Kako strava. Znači, sad ćemo namestiti, ovdje ćemo namestiti još jednu farmu, 7x7. Ovako, ovdje. A tamo kad dođe 7x7. Pa moram sad ovdje ovako. Wheat. Tako. Put namestim, u stvari put namestim. Okolo. U stvari ne mogu. Nema veze. Ovo mi ne izgleda ovako lijepo ovdje. Ne. Ne. No. Ne izgleda mi baš. Nije tako da se baš poklapa. Malo hrane mi je pala, nema veze. Sad će se to opet rešiti. Namestiti još koji gatherer. Ovdje sad farmera. Treba mi samo još koji gatherer. Ovo ću odmah da rašam, znači ovo ću odmah da namestim sve što mi treba. Ovdje ima uopće da se lovi nešto. Ne. Ne vredi mi to da namestim. Bolje da namestim ja gatherer. Namestim tu tačno gatherer. Stvari ne. Nije lijepo mjesto, ne. Ne. Cancel. Namestit ću još koju farmu, to želim. Gdje mi je farma? Evo je. 7x7. Sad mi trenutno ne treba farma. Koliko je ovo? Ovo je 9x11. Ravno trebamo sam ostaviti. Ima višak ovih radnika za farmu. Nema veze. Sad ćemo mi to vratiti lijepo. Što je 9x11.
11, čekaj. 11 sa 9. To je baš veliko. Namjestit ću ja malo. Namjestit ću ja 7 puta 7. Ne znam zašto pravim ove 7 puta. Znaš šta, nema kakvih. Ovdje ću samo namjestiti. Zato što se baš iznervirao. Ne znam gdje ću. Tu ću namjestiti, a ovdje ću namjestiti kuća, što će mi trebati kuća. Tako. Kuća, samo će mi kući trebati. Farmer, koliko ima farmer? 6, a fali, ne treba jedan. Farmer, znači ne treba mi jedan. Evo degetera su namjestili. To je herbalist. Hajde kako ima odmah pored posla. Pored odmah moj posao tu. Hrana nam ide. Ako treba. Imamo dosta hrane. Sad trebamo da preživimo zimu. Sad neću ništa ne taram da prave, samo neka prežive zimu. Imaju dosta loga. Pa, za sada se ide lijepo. Čekajte, sad ću ja to još malo riješiti, lijepo da bude. Ovo sad je lijepo sve. Hoću tu ubijemo mušicu. Smo ubijati, nisam. Nema veze, nije bitno. Bitno mi je samo da preživim zimu. Zimu mi je bitno da preživim. Neka oni krenu da farmaju, neka rade šta hoće. Zašto ja ne mogu namjestiti put ovdje? A mogu. Glupo što ne mogu namjestiti ovdje, da ovog prda. To me nervira. I ovdje namjestim ovako put. Da im da će biti taman za kuću jednu. Neću. Remove this immediately. Malo kočinja, se. No, to nekad zakočinjem, nije problem. Kako ide hrana? Hrana ide u redu. Tako isto tu ide na redu sve. Sad imamo malo. Food. Ajoj, 177. Kad pre? Bilo je 700 nešto. Koliko je bio? 400, 500, sad 170. Baš brzo pada. Što mi tako njima damo da to rade sve brzo. Sad će se to vratiti. Daj Bože. Daj Bože će se to vratiti. I to bi bilo to za ovaj epizod. Ja sam Furio Srbijan i vidimo se u sljedećoj.